Dragi učenici šestih razreda, dobar vam dan. Srdačno vas pozdravljam na početku još jednog online sata informatike pod nazivom Book Creator stvara mrežnu knjigu. Ja sam učiteljica Blaženka Knežević. Tijekom današnjeg sata upoznaćete se s mogućnostima mrežnog alata Book Creator. Osmisliti plan izrade digitalnog rada i koristiti se aplikacijom Book Creator za stvaranje e-knjige. Podijeliti svoju e-knjigu s prijateljima iz razreda, pregledati i vršnjački vrednovati dijeljenu e-knjigu. Jeste li čuli za e-knjige? Elektroničke knjige ili skraćeno e-knjige, od engleskog e-books, su knjige dostupne na mreži u digitalnom obliku. Mogu se čitati na elektroničkim uređajima poput pametnih telefona, tableta ili računala. Osim kao PDF dokumenti, mogu biti i u EPUB formatu. Elektroničke knjige se mogu čitati na e-čitaču, kao što su Kindle, Kobo, Nook ili u aplikacijama kao što su Amazon Kindle, Cool Reader, Nook i mnogi drugi. Knjiga. Za pristup ovom alatu dovoljno je u adresnu traku vašeg mrežnog preglednika upisati bookcreator.com. Prijaviti se možete svojim edu.hr računom klikom na Sign in with Microsoft. Vi se prijavljujete kao student ili učenik. Kliknite na prijavu i upišite svoje korisničke podatke. Odaberite opciju I am a student. Za pristup knjižnici koristite prikazani kod. Za pristup alatu možete koristiti QR kod koji vam može poslati vaš učitelj ili učiteljica informatike. Nakon što ste se uspješno prijavili u knjižnicu Book Creatora, vaš današnji zadatak je stvoriti e-knjigu koja će sadržavati upute za korištenje aplikacijom Book Creator. Knjiga treba biti pregledna, imati strukturu, uvod, sadržaj i zaključak. Upotrijebiti što više elemenata na stranicama, poput teksta popraćenog slikama, video dodacima i audio dodacima. Krenimo s radom. Za stvaranje knjige kliknite na New Book. Izaberite jedan od ponuđenih oblika knjiga i krenite s uređivanjem, dodavanjem teksta, slike, zvuka ili videa. Tekst dodajete klikom na znak plus. U padajućem izborniku odaberite tekst. U zato predviđeni okvir upišite ili zalijepite već unaprijed pripremljeni tekst i kliknite na dan. Upisani tekst možete pomicati po želji ili ga zarotirati. Nakon što ste umetnuli tekst, kada je okvir teksta označen, odabirom slova I možete ga uređivati, poravnati, posebno istaknuti podebljavanjem ili podlačenjem, promijeniti boju teksta, vrstu slova i veličinu slova. Slike je moguće dodati korištenjem kamere na tabletu ili mobitelu ili dodavanjem slika s interneta, računala, Google Drive-a ili umetanjem poveznice. Ja ću dodati sliku s računala. Sliku je moguće povećavati ili smanjivati. Moguće ju je i zakretati i postaviti na mjesto gdje mi želimo. Odabirom slova I možete uređivati i pozadinu stranice. Možete birati između nekoliko kategorija interaktivnih pozadina. Odaberite po želji. Svojoj knjizi možete dodati zvuk. Klikom na Record možete dodati snimku svojega glasa ili dodavanjem datoteke koja sadrže zvuk klikom na Import. Klikom na strijelicu za desno
možete nastaviti uređivati sljedeću stranicu vaše elektroničke knjige. U Book kreatoru možete i crtati. Klikom na olovku na raspolaganju imate različite vrste alata za crtanje, poput flomastera, kista, pastela i crtanje tušem. Odaberite debljinu linije crtanja i boju i krenite s radom. Klikom na kanticu možete ispuniti svoj crtež bojom. Na raspolaganju vam je i alat koji pokušava prepoznati što crtate i nudi vam gotov crtež. Pokušat ću nacrtati jabuku. Klikom na X izlazite iz ovog načina crtanja. Svoju jabuku možete i obojati. Dodatni list u vašoj e-knjizi dodajete klikom na plus. Gotove oblike dodajte klikom na Shapes i odabirom gotovog oblika. Kada je gotovi oblik označen, možete ga i dodatno uređivati klikom na slovo I. Klikom na gumb Play možete svoju knjigu pregledavati i vidjeti u načinu za pregledavanje i listanje. Odabirom naredbe Published Online dobivate poveznicu za dijeljenje vaše e-knjige. Dobivenu poveznicu možete nalijepiti u svoj OneNote bilježnicu ili je podijeliti sa svojom učiteljicom ili učiteljem informatike. Knjigu možete spremiti i preuzeti kao EPUB datoteku ili ispisati na pisaču. Na poveznici https://bit.ly/3/f(l) i d, /vv, /n nalazi se poveznica na gotovu e-knjigu koja je nastala kao vježba, a može vam poslužiti i kao uputa za rad u Book kreatoru. Slijedi zadatak za samostalan rad u Book kreatoru. Ispred vas se nalazi dva zadatka sa dva koda za pristup dvijema knjižnicama. U jednoj knjižnici možete stvoriti e-knjigu o poznatoj osobi, znanstveniku, povijesnoj osobi, sportašu, omiljenom pjevaču ili grupi, a u drugoj možete stvoriti e-knjigu u kojoj ćete predstaviti omiljene knjige s popisa lektire. Ne morate raditi oba zadatka, nego izaberite jedan od ponuđenih. Na poveznici https://bit.ly/2/h/p/v7/h/b nalazi se rubrika za vrednovanje digitalnog uratka koju možete preuzeti na svoje računalo, a koja će vam biti od pomoći i kao smjernica za izradu vaše e-knjige. Prikazanu rubriku možete koristiti za vršnjačko vrednovanje radova učenika iz razreda. Na kraju lekcije prisjetite se naučenog tijekom ovog sata i u vaš mrežni preglednik upišite sljedeću poveznicu. https://bit.ly/3/q7/m/m/t. Na kraju popunite listić samoprocjene u kojemu ćete vrednovati svoju aktivnost i sudjelovanje tijekom ove lekcije. Listiću samoprocjene pristupite upisom sljedeće poveznice. https://bit.ly/3/q7/m/m/t.
kosa crta, 3, 5, malo slovo A, velika slova O, B, G, I. Drage učenici, došli smo do kraja naše online lekcije. Nadam se da vam se svidjela i da ste uspješno odradili sve predviđene aktivnosti. Do nekog sljedećeg puta, pozdrav!